U ime Ocem i Sine i Duhe Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moja prečista majko, sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Ako nam život vječni nije cilj života, sigurno smo promašili cilj života. Gospodine, tu sam ponovno za razgovarati s tobom. Hvala ti jer si me pozvao da stojim pred tobom i tebi služim. Sada ne stojim, nego klečim pred raspelom i promatram tebe još jedan put, promatram tvoju ljubav do kraja. Promatram i razmišljam koliko me ljubiš i kako malo uzvratim. Kajem se od svega srca i molim za oproštenje za sve moje grijehe i slabosti i propuste. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje, da si sa mnom, da me vidiš, da me čuješ, učvrsti moju vjeru, usavrši moju nadu, ojačaj moju ljubav. Klanjam ti sebe. Klanjam ti se, tajni Bože naš. I želim u ovoj molitvi otvoriti potpuno svoje srce tebi. Sav sam tvoj gospodine i sve moje tvoje je. I znam da nisam ja prvi koji to govori, jer ti si prvi koji govori sve moje tvoje je. Ljubim te. I u toj ljubavi želim provesti cijelu vječnost. Zbog toga ne želim gubiti nikada izviđenje, taj cilj, vječni život. Ne želim živjeti samo za zemaljsko, nego za nebesko. Ne želim tražiti samo ovo zemaljske stvari, nego želim težiti za nebeskim. Želim biti duhovan čovjek, kako sveti Pavao govori Korinčanima, naravan čovjek ne prima što je od Duha Božjega, duhovan pak prosuđuje sve, a njega nitko ne prosuđuje. Gospodine, pošalji Duha svoga da me prosvjetli, da me vodi, da me posveti, da me ojača, da me sjedinjuje s tobom.
pošalji duha svoga i obnovi ćeš lice zemlje, gospodine. Ali za obnoviti lice zemlje najprije treba obnoviti lice moga srca, jer to je uvjet za svaku obnovu. Očisti me, oprosti sve moje grijehe, daj da se popravim, daj da budem ovaj čovjek koji ti želiš da ja budem, daj da budem svet. I zato pomozi mi da mislim na tebe, da te promatram u svakoj situaciji života, da naučim od tebe. Čitamo u Evanđelju, u ono vrijeme siđe Isus u Kafarnaum, grad Galilejski, i naučavaše ih subotom, te bjahu zaneseni njegovim naukom, jer silna bjaše riječ njegova. I danas, gospodine, ti siđeš k nama. I danas ti si spreman za stalno naučavati. Želim slušati. Želim primiti tvoju riječ kao Božju, ne kao ljudsku. Želim prihvatiti ono što ti govoriš. Želim se obratiti, gospodine. Silna je riječ tvoja. I koliko puta možda ja površno slušam ili čitam tu riječ, molim anđela čuvara za pomoć, molim svetoga Josipa i svetu Mariju. I oni su čuvali sve te riječi i uspomene u srcu i razmišljali. Tako želim se ponašati ja, jer puno puta ne razumijem sve, ne shvaćam dubinu tvojih riječi. Silna je riječ tvoja. Ti si svemoćan Bog, tebi ništa nije nemoguće. Kada razmišljam o tome, gospodine, molim za toliko nakane, za toliko ljudi koji su se preporučili meni, za bolesnike, za obraćenje griješnika, za nakane Svetoga Oca, za crkvu, za svetost svećenike, za svetost Božjeg naroda, za one koji se pripremaju za primiti sakramente prvi put, ili općenito za one koji se pripremaju za primiti sakramente, neka tvoji sakramenti budu plodonozni. Neka ostavljaju trag u našim dušama. Gospodine, pomozi da uvijek umnožim talente tvojih riječi i tvojih darova. Da ne dopuštam da i jedna tvoja riječ padne na tlo i da bude uzaludna. Želim biti vjeran. I danas obnavljam pred tobom svoje predanje. Sav sam tvoj, gospodine, i sve moje tvoje je. Tako je moja želja, tako je moja odluka. Učvrsti me u mojim dobrim odlukama. Gospodine, želim biti uvijek s tobom. Želim uvijek učiti od tebe.
a u sinagogi se zatekao čovjek s duhom nečistoga đavla. On povike u sav glas: "Hej, što ti imaš s neme, Isuse Nazarečanine, došao si da nas uništiš? Znam ja tko si ti, svetac Boži." Isus mu zaprijeti: "Umukni i iziđi iz njega." Na to, đavao čovjeka obori u sredinu, te iziđe iz njega, ne naudiv mu ništa. I nasta opće zaprepaštenje, te se među sobom razgovarahu: "Kakve li riječi? S vlašću i snagom zapovjede nečistim dusima, te izlaze." Kakve li riječi? I ja također želim se diviti kada otvaram sveto pismo, kada razgovaram s tobom, kada slušam propovjed, kada svećenik propovjeda, govori u ime crkve, u ime Božje, kada se navještaju čitanje u liturgiji, u svetoj misiji, ti si prisutan s nama i ti razgovaraš s nama. Gospodine, daj da se odazovem, daj da odgovorim, daj da primam i shvaćam tvoju poruku. Ti si došao uništiti moć đavla. Đavo je bio knez ovoga svijeta, sada nije više. Đavo je imao moć, sada nema više, jer si ti uništio njegovu moć. Ali kako đavo nastavlja djelovati, napastovati, trebam tvoju pomoć, Gospodine. Bez tebe ne mogu ništa. Bez tebe ja sam ništa. Nisam ništa, ne znam ništa, ne valjam ništa, ne mogu ništa. Ja sam ništa. Trebam tvoju pomoć. Više manje ovako je govorio i molio sveti Jose Maria. Što ću ja moliti? Kako ću se ja obraćati tebi? Očisti moju dušu. Oslobodi mene od duha nečistoga đavla. Pomozi mi da tvoj duh sveti bude uvijek u meni i da govori preko mene. Ne dopusti da bude đavo onaj koji govori preko mene. I zbog toga daj meni uvijek nadnaravni pogled. Učvrsti moju vjeru, pomozi da rastem u svim krijepostima, da budem bolji čovjek. I za to uistinu trebam i želim promatrati tebe u svakom trenutku. Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Tako je pitao nečisti duh. Ali ja također ponavljam ovo pitanje. Gospodine, zašto si tako dobar prema nama? Zašto toliko nas ljubiš? Zašto nikada ne posustaneš ni od jedne duše? Zašto si uvijek spreman za dati oproštenje? Zašto si ti tako dobar pastir? Daj da ja budem dobra ovca, nemoj dopuštati da budem tvrdoglav, da bježim od stada, da izbjegavam susret s tobom. Tražim tebe, ljubim tebe,
želim te slijediti, želim te ljubiti, pomozi mi, Gospodine. Hvala ti da hoćeš biti s nama, ostani s nama, Gospodine. Tako su molili učenici iz Emausa i nisu se razočarali. Tako molim ja, ostani s nama, Gospodine. Ostani u nama, u meni. Nemoj dopustiti da se odjelim od tebe. Ja znam tko si ti, svetac Boži, sin Boži. Znam i ne znam. Što će biti kada budem u nebu? Čvrsto se nadam da ima mjesta za mene gore u nebu. U domu oca mojega ima mnogo stanova. Ja ću vama pripremiti mjesto. To si ti rekao. Znam, Gospodine, da ti pripremaš mjesto za nas, za sve nas i gradiš to mjesto sa materijalom koji mi pošaljemo sa zemlje. Želim u ovom trenutku, u ovom danu poslati dobar materijal za izgradnju. I ne samo za sebe, nego i za druge. Možda nekim pokojnima kuća nije još gotova za stanovati u nebu. Želim poslati materijal i za njih da ti možeš dovršiti to mjesto i da oni mogu što prije izaći iz čistilišta i doživjeti radost susreta s tobom u nebu. I vjerujem da kada budem ja otišao iz ovoga svijeta, crkva će moliti za mene da se dovrši taj stan gdje trebam ja stanovati u nebu. Želim velikodušno prikazati mise, krunice, molitve, žrtve za duše u čistilištu. Učiniti to dijelo milosrđa. Znam tko si ti, Gospodine, ali želim vidjeti tvoje lice. Vultum tum domine requiram. Tako je također toliko puta molio sveti Jose Marije. Želim vidjeti tvoje lice. Znam tebe, Gospodine, i ne znam. Jer ni oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, ni čovjek nikada nije mogao izmisliti što Bog priprema za one koji ga ljube, za one koje on ljubi. Velika plaća čeka nas na nebesima. I ta plaća je prije svega biti s tobom. Glavna sreća u nebu je družiti se s tobom. I zbog toga sretan sam na zemlji, Gospodine, kada mogu se družiti s tobom. Oprosti za svaki put kada sam zaspao za vrijeme molitve. Za svaki put kada sam bio rastresen, kada druge misli ili druge brige su me odvajale od molitve. Ili kada sam smatrao da je možda važnije čitati mobitel ili čitati bilo što i ovako nisam razgovarao s tobom. Možda sam se i zatvarao u sebi ili u svojim problemima. Kako je lijepo uživati svaki trenutak molitve. Kako je uvijek lijepo kada možemo se družiti s tobom, Gospodine. Pomozi nama. Daj da molitva bude uvijek za nas slatkoća.
med, šećer. Trebamo ići moliti sa istom težnjom s kojom dijete ide na šećer nakon gorkog lijeka. Molitva nam je potrebna, susret s tobom je nama potreban. Isus mu zaprijeti, umukni i iziđi iz njega. Gospodine, oslobodi me od svih mojih grijeha. Kada ću prestati griješiti? Kada ću se definitivno popraviti? Kada ćeš me osloboditi od zla? Izbavi nas, Gospodine, od svih zala. Prošlih, sadašnjih, budućih. Umukni i iziđi iz njega. Na to đavo čovjek obori u sredinu, te iziđe iz njega. Ne naudiv mu ništa. Đavo ne može ništa kada sam s tobom. Nemoj pustiti mene, Gospodine. Drži moju ruku. Pazi na mene. Čuvaj mene. Brani mene. I neka tvoja presveta majka i moja majka bude također uvijek uz mene. Jer kada ona je tu, ja se ne bojim. Hvala ti, Gospodine, jer si milosrdan. Znam ja tko si ti. Ti si milosrdan Isus. I neću to nikada dovoljno razmatrati. Tvoje sreće najveće je kada ja se pokajam i kada poniznu molim za oproštenje. Daj da ne odbijem, da ne odgađam svetu ispovijed i pomozi svim ljudima da se ne boje ići na svetu ispovijed. Daj meni, Gospodine, poniznost za priznati grijeh i snagu za ispovijedati. Bez srama, znajući da nagrada za poniznost je svetost. Nagrada za poniznost je radost, sreća, vječna sreća u nebu. Isplati se. Ti si milosrdan, Gospodine. Ne dopusti da sumnjam ili da se bojim. Koliko puta sveti vam Pavao II i svi pape su ponavljali ovaj poziv, ne bojite se. Koliko puta u Svetom pismu si ti također rekao, ne bojite se, hrabro samo, ja sam. Kada si ti tu, Gospodine, sve je lakše. Ja želim doživjeti ovu radost, ovo zaprepaštenje. To je kao iznenađenje. Ljudi su se divili. Ljudi uopće nisu očekivali. Nisu nikada prije, ni poslije gledali nešto slično. Ali ja ne želim ostati samo u ovom zaprepaštenju. Ja želim se obratiti, želim se popraviti, želim da tvoja riječ padne u dobrom i plodonoznom tlu. Želim da moje duše bude dobro tlo i da sjeme riječi može se obilno umnožiti.
i glas se o njemu širio po svim okolnim mjestima. Svi su pričali o tebi, Gospodine. Ja također želim pričati s tobom i onda pričati o tebi. Ali znam da ne mogu dati ono što nemam. Najprije molitva, onda žrtva, na trećem mjestu, daleko na trećem mjestu djelovanje. Prije nego razgovaram s ljudima o tebi, želim razgovarati s tobom o ljudima. Najprije trebam dobro napuniti svoju duhovnu bateriju. Ne smijem zanemariti molitvu. Jer kada bi to učinio, onda bih bio prazan apostol, mlaki apostol, najveći neprijatelj duše. Daj da moj apostolat, Gospodine, bude plod moje molitve, mojega susreta s tobom. Blagoslovi moj trud, blagoslovi moje razgovore, pomozi svim ljudima s kojima dolazim u kontakt. Ja bih htio, Gospodine, da svi ljudi s kojima danas kontaktiram mogu izaći sretni, ispunjeni. Neke dožive susret s tobom preko mene. Neke vide tebe u meni. Neka slušaju tebe preko mene. Nisam ja važan, Gospodine, važan si ti. Neka vide vaše dobre djela i slave Otca vašeg koji je na nebesima. Ne nama, Gospodine, ne nama, nego imenu Tvojemu daj slavu. Ali blagoslovi naš apostolat. Točno, da možemo zadobiti više duše za Tebe i za crkvu. Gospodine, želim moliti za obraćenje griješnike. Želim moliti za zvanje. Želim moliti da ljudi se odazivaju na Tvoj poziv. Isplati se predati svoj život Tebi, potrošiti svoj život u Tvojoj službi, pripadati samo Tebi. Crkva treba našu pomoć, crkva treba da mi budemo vjerni i predani. Pomozi nama, Gospodine, pomozi nama. Daj da glas o tebi se širi po svim mjestima ovoga svijeta. Daj da svi ljudi mogu slušati o tebi. Daj da budemo pravi apostoli, svi mi koji nosimo tvoje ime, koji smo kršćani. Daj da možemo navještati svima, našli smo Mesiju. Kao sveti Andrije, kada je sreo Šimuna, brata Petra, nakon što je sreo Isusa Krista. Gospodine, ti sve znaš. Tebi je poznato da te ljubim. Pomozi mi da te ljubim svaki dan više. Gospodine, kome da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. Gospodine, daj da progledam, podari svjetlost mojoj duši. Bože, milostiv budi meni griješniku. Sve ovo što sam razgovarao s tobom, Gospodine, sve predajem u ruke naše majke Marije.
Recordare Virgo Mater Dei, dum steteris in conspectu Domini ut loquaris pro nobis bona. Sieti se, die vice maico, da si ubogioi prisut nosti, za zagovarati za nas, za liepo govoriti o nam. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario moje prečista majko, sveti Josipe moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.